Na sada već tradicionalnom doručku Drogeri Markta u Zagrebačkoj gradskoj kavani, vodstvo ove velike ino tvrtke u Hrvatskoj pohvalilo se još jednom uspješnom poslovnom godinom. A koji je razlog to? Razlog je, jedini razlog su naši kupci. Znači, kupci su ti koji su nama osigurali da i u ovoj godini izuzetno dobro poslujemo, jer su prepoznali DM kao brend, kao mjesto povoljne kupnje i kao mjesto u kojem uz poseban ugođaj kupovine mogu nabaviti svoje potrepštine što se tiče kozmetičkih i drogerijskih proizvoda. Koji su poslovni planovi DM-a za sljedeću godinu? Pored ovog što smo naveli, znači 20 novih trgovina, otprilike 100 novih radnih mjesta, koncentracija na bioproizvodima i to pogotovo na bioproizvodima iz područja prehrane, iz područja kozmetike, ali iz područja sredstava za čišćenje, i postoje neke razmišljanja o otvaranju još kojeg logističkog centra kako bi osigurali još bolju logistiku, pravodobniju logistiku za silnu količinu robe koju inače kroz naše trgovine dobijemo i isporučimo našim kupcima. Gdje planirate otvoriti novi distribucijski centar? To je, znači, odgovor na to trebaju dati logistički stručnjaci. Postoje dva razmišljanja, o dva dislocirana još logistička centra, jedan u Dalmaciji, jedan u Slavoniji, ili o još jednom centru u području Zagrebačke županije gdje bi se roba velikog volumena skladištila i isporučivala dalje do naših prodajnih mjesta.